Kad kreneš sa skidanjem kila, susresti ćeš se sa raznim izazovima i poteškoćama. Proces će trajati dulje nego što želiš, ponekad će broj na vagi ići gore, bit ćeš frustrirana, sumnjat ćeš u sebe i propustit ćeš možda neke treninge. Biti će uspona i biti će padova. Neće varirati samo broj na vagi, već i tvoja energija, strpljenje, motivacija, disciplina. Nitko ne skida kile bez nepredvidivih izazova i poteškoća. Često možeš vidjeti slike prije i poslije, ali ne vidiš borbu kroz koju je osoba prošla da napravi tu transformaciju. Nije bilo lako niti jednostavno, kao što se na prvu čini. Psihički će biti teže nego fizički. Kad naiđeš na neko od ovih prepreka ili poteškoća, način na koji ćeš reagirati često određuje hoćeš li dugoročno biti uspješna ili ne. Hoćeš li odustati, hoćeš li promijeniti svoj pristup i krenuti s nečim još ekstremnijim, ili ćeš se držati plana i biti strpljiva i nastaviti dalje. Naravno, usput ćeš morati napraviti neke male prilagodbe i izmjene jer to je neizbježno jer se i ti mijenjaš. Ali sve dok ne reagiraš pretjerano ili još gore odustaneš, uspjet ćeš.